19. i 20. listopada na Fakultetu hrvatskih studija održana je prva međunarodna znanstveno-stručna konferencija o gastarbajterima. O njoj ćemo razgovarati danas s našim gostima. U studiju su nam se pridružili profesor doktor znanosti Pavo Barišić, dekan Fakulteta hrvatskih studija. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i gledateljima Hrvatske televizije. I docent doktor znanosti Stjepan Šterc, voditelj odsjeka za demografiju na hrvatskim studijima. Dobro jutro i vama. Dobro jutro i lijep pozdrav. Hvala na pozivu. Dobro jutro. Evo, doktor Šterc se ne snalazi u našem studiju. Pa... Prvi put ovaj tjedan, vjerojatno. No dobro. Zanimljiva priča je ovaj znanstveni skup. Gastarbajterska iseljenička poema od stvarnosti do romantizma. Pa već ovako romantičan naziv. Tako je, svjesno. Ali govori o konkretnim stvarima. Da, svjesno, planski smo išli sa tim naslovom. Zašto? Zato što se uvijek o gastarbajterskom razdoblju govorilo i o samim gastarbajterima u nekakvim negativnim kontekstima i tako dalje i proglašavali su ih neobrazovanima, primitivcima i tako dalje. Bauštelci i tako. Bauštelci. Malo pocijenjivaći. Dakle, protivnici sustava i tako dalje i nacionalisti, svašta je tu bilo. I mi smo zapravo htjeli da ta stvarnost koja je prikazivana, dakle, bude polazište, ali da mi pokažemo između ostalog i kako je to izgledalo dizanje u nekakvom socijalnom okviru novih zemalja i tako dalje i dolaženje do nekakve socijalne stabilnosti, financijske sigurnosti i tako dalje i onaj idealizam koji je vladao među gastarbajterima prema zemlji koje su napustili, odnosno prema Hrvatskoj, prema domovini. To nam je bio za cilj, pokazati zapravo i na koncu posljedice, demografske posljedice u kasnim razdobljima odlazaka, dakle, velikog broja ljudi iz Hrvatske. A zašto se gledalo da je gastarbajter, čovjek ode u Njemačku, Švedsku, Švicarsku i Francusku, a onaj koji otišao u Ameriku ili Australiju, taj iseljenik? Tako je, dakle, to je bilo, ja bih rekao da je to planski. Kuda sam bio na tom skupu, jel? Da, i vidite baš to što ste rekli, dakle, kad se gleda iseljeništvo, uglavnom se promatralo ovi koji su napustili Hrvatsku i prešli ocean, a gastarbajtere se nekako uvijek stavljalo po strani, kao da nisu bili važni u cijeloj priči, ali je zapravo njihova važnost kroz doznake i tako dalje, i to što su ostavljali obitelji u Hrvatskoj i slali im i gradili kuće i školovali svoju djecu i tako dalje, je ostavio velikog traga. Tako da, bilo je krajnje vrijeme da se o tome progovori. Kako je izgledala sama konferencija? Pa moram priznati da smo ostali iznenađeni, dakle, ona je prvi dan bila organizirana fizički, dakle, bili su 5 panela. Mi imamo, hvala Bogu, tamo puno prostora na hrvatskim studijama, mislim, izvan zgrada i tako dalje, tako da mi nismo zbijeni u jednu zgradu i svi studenti, tako da smo mogli to održati i moram priznati, dakle, uz pridržavanje svih mjera da je to poprilično dobro izgledalo. Drugi dan je bila online varijanta, bilo je negdje oko 44 sudionika, a prvi dan smo imali negdje 97 sudionika sa 60, čini mi se, 5 radova prijavljenih. I to je stvarno bilo, baš je bilo, dakle, moram priznati da je bilo ovako, kao što se to u naslovu kaže, gotovo je rekao ono romantični, dakle, okvir unutar akademske zajednice. Vratit ćemo se tome malo kasnije. Jedno pitanje za dekana koje, evo, dekan zadnjih godinu dana, koliko je i fakultet? Fakultet je osnovan 10. prosinca prošle godine, dakle, točno u 350. obljetnici Zagrebačkog sveučilišta. Postali smo najmlađi fakultet. To je nakon 28 godina porađanja fakulteta da su hrvatski studiji dobili taj status, uzdignuti su na taj rang. I vidite, započeli smo doista niz manifestacija. Ovo je jedna od lijepih konferencija, ali ovaj tjedan imamo čak dvije. Početak tjedna je sa konferencijom o gastarbajterima, a završit ćemo tjedan u Križevcima s jednom jako lijepom manifestacijom, jednim simpozijem o hrvatskoj književnosti, kršćanskog nadahnuća, opet o prešućenim stranicama hrvatske povijesti, hrvatske književnosti, tako da fakultet je mlad, ali daje svoje rezultate upravo lijepim temama koje... Dobro, dugo je odrastao, moram priznati. Pa odrastao je, ali sad je doista sazreo. To je bilo gotovo 30 godina nastajanja, ali mislim da je fakultet sada sa svojih 9 odsjeka, sa nizom studija, dakle, uz ovaj najmlađi odsjek za demografiju i hrvatsko iseljeništvo. On je po nečemu poseban, jedinstven je takav u zemlji, a mislim da i u svijetu nema tako puno ovakvih studija, ali su za jednu temu koja je u Europi osobito, koja stari, vrlo važna.
manifestacija, mi smo sada u drugu generaciju upisali, 43 studenta koji su upisali u ovoj generaciji pokazuju veliko zanimanje, ne samo studenta iz Hrvatske, nego iz iseljeništva nam dolaze, što je isto jedna lijepa... Znači gastarbajteri. Tako je, ne samo gastarbajteri, ja bih ipak upotrebio izraz iseljeništvo naše, jer mi želimo zadržati, i to je zadaća našeg fakulteta, komunikaciju s njima, prisutnost, i mnogi od njih dolaze i na naše tečajeve i preko ljeta i tako dalje. Dakle, da mi smo kao fakultet imamo zadaću povezivati iseljeništvo. O iseljavanju se do sada nije govorilo iz znanstvene perspektive. Uzroci, posljedice nisu rasvjetljeni u tom. Pa jesu uglavnom, dakle, ovo što je Mirko spomenuo, dakle, u onom smjeru, ali baš o ovoj problematici, dakle, gotovo i ne. Čak i nema puno znanstvenih radova i tako dalje, ali recimo znanstveni skup nikad nije održan. Jel? A što se tiče samog iseljeništva, dosta se o tome govori. Dakle, ja sam osobno bio ovdje kod vas, gotovo izgleda kao da sam zaposlen, jel? Ono, puno puta izgovarao tu priču oko iseljeništva i važnosti iseljeništva za ukupni razvoj zemlje, jer mi imamo nevjerojatan potencijal u iseljeništvu. Mi smo, dakle, jedna od rijetkih zemalja koja imamo više stanovnika izvan zemlje nego u zemlji. Jel? I svaka zemlja, svaka koja planira svoj razvoj, se oslanja na ukupni potencijal svog iseljeništva u onom funkcionalnom razvojnom smislu, i mislim da će to morati Hrvatska, jel, ne želi li mirno gledati zapravo demografski nestanak koji je po svim parametrima, jel, očigledan kod nas. Tako da iseljeništvo postaje, ja bih rekao, ključni strateški potencijal Hrvatske u onom razvojnom smislu. Dokaza ima puno za to, pa jeste, ja ću sto puta ja to spominjem. Dakle, na razini godišnjoj hrvatsko iseljeništvo pošalje gotovo 19 milijardi kuna doznaka u financijski sustav države. Znate šta je to? To je više nego što su sve moguće strane investicije u Hrvatskoj. Ali sad gledajte, kad je to moguće kroz doznake to poslati, koliki može biti investicijski potencijal samo na godišnjoj razini hrvatskog iseljeništva. Prema tome, Hrvatska će morat napraviti vrlo ozbiljan, dakle, razvojni koncept koji se između ostalog temelji na, ja bih rekao, vrijednosti i bogatstvo hrvatskog iseljeništva. Zanimljivo je, bio sam u toj zemlji, u Albaniji, recimo, iseljenici jako puno isto doznaka daju, to se ulaže u razvoj same zemlje. Oni imaju isto veliku iseljeničku populaciju i pametno ulažu u razvoj. Tako je, to je, ali gledajte, mislim, oni, recimo, Albanija ne shvaća svoje iseljeništvo kao nekakvog političkog protivnika. Kod nas je još uvijek ta faza, jel, gdje su hrvatski iseljenici uvjetno rečeno nekakvi, jel, politički protivnici, pa na početku smo spomenuli, dakle, nazadni, primitivni, ovi, oni, tako da, što naravno nije istina, jel. Dakle, to je svijet koji žive prije svega u puno uređenim društvima nego što je naše, jel, koji je naviknuo na nekakvu odgovornost, na drugačiji pristup i tako dalje, i samo da mi malo otvorimo model prema njima, kao što je to napravila, recimo, Irska, mi bi zapravo imali vrlo velike, ja bih rekao, koristi od toga. Promijenili su se i razlozi iseljavanja. Prije to uglavnom bilo trbuhom za kruhom, radilo se o siromaštvu. Danas ljudi odlaze jer su nezadovoljni. Dakle, ovako, gledajte, prije, evo, baš vezano za ovo razdoblje 60. godina, vrlo često se zapravo spominje da je to bio ekonomski razlog i tako dalje, bilo je i političkih, to smo mi između ostalog rasvijetlili kroz nekoliko tema ovdje, jel? Ali danas, uglavnom, kad provedete anketu među mladom populacijom, uglavnom, dakle, obrazovanom i tako dalje, jel, dominantni razlog iseljavanja nisu više, dakle, poslovi, financije i tako dalje, nego naprosto jedan način života koji njih ne zadovoljava, a to je zapravo, ja bih rekao, čak ono vezano između ostalog i za način upravljanja Hrvatskom. Dakle, mi se moramo potpuno otvoriti, demokratizirati od stranaka do ne znam čega i tako dalje, jel? Da mladi shvate da su oni dio te priče i da izvjesnu budućnost ono očekuju u Hrvatskoj. Sve dotle dok se to ne dogodi, oni će odlaziti. Jel? Profesor Barišić, koliko imate studenata, ako možete reći profesora, i koji su nekako najzanimljiviji kolegi, neobičniji? Ovo je, recimo, evo, jedinstveni je tako. Evo, ovo je novi studij, od njega smo krenuli, mislim da je to svakako zanimljiv studij. Na fakultetu ima ukupno 131 zaposlena osoba, od toga gotovo 100 su doktori znanosti, nastavnici, i imamo uz to 130 vanjskih suradnika, tako da preko 200 nastavnika izvodi nastavu na fakultetu hrvatskih studija, a studenata smo ove godine dosegnuli brojku oko 1500, dakle, to je za 100 veće nego prošle godine broj studenata, što znači da smo ove godine postigli rekordan upis. Upisali smo novih studenata na preddiplomskim studijima, na naših 9 odsjeka,
313 točno studenata. Dakle, fakultet je u međuvremenu postao srednje veliko sastavnica sveučilišta u Zagrebu. Mi smo 31. fakultet od 34 sastavnice ovog najvećeg sveučilišta u Republici Hrvatskoj. Budući da ste sudjelovali u osnivanju hrvatskih studija, iz vaše perspektive u ovih 28 godina, koliko su se hrvatski studiji promijenili? Pa, promijenili su se i na hrvatskim studijima se može pratiti i razvojni put mlade hrvatske države. Negdje mi smo, dakle, od 1992. se razvijali, to je bilo faza uspona i padova, ali negdje od 2017. godine, kada je iz statusa centra prvo postao sveučilišni odjel i prošle godine kad je uzdignut na razinu fakulteta, svakako je naše visoko učilište načinilo jedan veliki korak i sada se razvija. Uz otvaranje novih studija dobili smo sad, između ostaloga, ove godine jednu krasnu novinu da smo uz studij hrvatskog jezika i kulture kao osnovni i cijeli niz drugih studija, filozofije, psihologije, sociologije i tako dalje, dobili jedan program zajedno sa sveučilištem Chung-ang iz Seula učenja korejske kulture i jezika, i taj program, kako izvodimo u našem znanstveno učilišnom kampusu na Borongaju, bili smo u strahu kad smo upisivali tko će doći sad tamo posve na istog grada učiti korejski jezik i kulturu. Vjerovali ili ne, kad smo raspisali natječaj krajem kolovoza ove godine, prijavilo se u samo 5 dana 96 studenata, morali smo zaustaviti jer smo 3 tečaja organizirali. To je nevjerojatno. 79 studenata sa svih fakulteta medicinskog, pravnog, filozofskog i tako dalje, ekonomskog su došli. Dobro. Tu. Siguran sam da taj jezik će biti vrlo skoro potreban u Europi. Jedna od najjačih zapravo ekonomija na svijetu je i ta korejska, između ostalog i drugi ti azijski tigrovi, ili kako ih već mi zvali. Puno uspjeha i dalje u radu, puno uspjeha i dalje u istraživanju i radu odsjeka za demografiju jedinstvenog svijetu. Možda dobijete novog nekog. Da, a mi vama želimo sretan rođendan, jel, i očekujem da ćemo vas privesti, između ostalog, i u stručni dio. Dobro. Također pridružujem bilo se čestitama bi, odbiti, i pozivam svakako, ova suradnja, pogotovo na našem studiju komunikologije, bi dobro došla. Mi bi bili jako zadovoljni da možemo ovakve stručnjake ugostiti na naše komunikologiju, studente. A Maju na demografiju. Mislim da sam dovoljno kvalificirana za to. Hvala vam na gostovanju. Mi ćemo do naših vijesti još malo zasvirati.